Moda, kozmetika, trendovi, zdravlje, lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Ja sam Daniela Martinović, a vi kliknite na svjetljepote.hr. Našu je ekipu u Sarajevskom gradu ljepote zainteresirao izložbeni prostor još jednog generalnog pokrovitelja, hrvatske tvrtke Siona, proizvođača profesionalne kozmetike za kosu koji se tržištu dokazao 40-godišnjom tradicijom uspješnog poslovanja. Siona je tvrtka koja posluje od 70. godina prošlog stoljeća. Prvi smo privatni proizvođač profesionalne kozmetike za kosu u regiji. Linija kozmetike za kosu tvrtke Siona sadrži sve što je potrebno za rad profesionalnih frizera. Boje svih nijansi, maske, regeneratore i šampone za njegu, te lakove, gelove i pjene za stiliziranje. Ovi su proizvodi kreirani kako bi zadovoljili najzahtjevnije potrebe frizerskih stilista, a istraživački laboratorij i predani rad stručnjaka tvrtke Siona garancija su inovativnosti i kvalitete. Surađujemo sa preko 5000 frizerskih salona, što je dokaz kvalitetnog proizvoda, te dokaz naše kvalitete usluge, cijene i uloženog truda u cjelokupan proces. Ovaj je izložbeni prostor bio jedan od najposjećenijih u Sarajevu. Znatiželjni su posjetitelji željeli doznati sve o novim trendovima i proizvodima, a predstavljenih je noviteta bilo mnoštvo. Ovdje predstavljamo novu liniju naših revitalizirajućih proizvoda na prirodnoj bazi koje smo osmislili sa našim klijentima. Trend je proizvodi na prirodnoj bazi i fokusirali smo se maksimalno na to jer to je budućnost. Više od 40 godina prisutna na hrvatskom tržištu i u regiji, tvrtka Siona svojim prisustvom u Sarajevu ponovno dokazuje ispravnost poslovnih vizija. Za našu tvrtku prezentacije poput ove su izuzetno važne s obzirom da imamo mogućnost druženja sa postojećim klijentima i sa budućim. Mi slušamo sve njihove osjećaje, želje, potrebe i svi naši proizvodi su orijentirani prema njima. Kvalitetu poslovanja ove tvrtke potvrđuje suradnja s brojnim frizerima. Na Sarajevskoj se pozornici revijom predstavio frizerski salon iz glavnog grada Hrvatske i na modelima, uz kreativnost, prikazao svu raskoš i kontraste boja. Revija je inspirirana divama 20. stoljeća, dakle sve ono što je činilo našu povijest, naše djetinjstvo, ono što smo zapamtili kad smo bili mali, ono što je kreiralo našu estetiku kosu. Ovaj frizerski umjetnik nije skrivao zadovoljstvo suradnjom s tvrtkom Siona. Potiču dakle, naš autorski rad, našu kreativnost i zaista sam zadovoljan sa suradnjom. Neobično je važno da je proizvod izbalansiran, kvalitetan, da vam daje sigurnost u radu, jer u tom trenutku vaša kreativnost može doći do izražaja. Kreativni tim tvrtke Siona ne miruje. Planova je bezbroj. Planovi su nam proširenje, otvaranje tvornice u Bosni i Hercegovini, razna ulaganja u istraživanje i u nove proizvode kako bi bili još bolji na tržištu. Za kraj, spomenimo kako je tvrtka Siona ekskluzivni uvoznik talijanske kozmetike za kosu Lisap za Hrvatsku i regiju, a što su u Sarajevu predstavili vrhunski stilisti brenda Lisap, prikazat ćemo u našoj sljedećoj emisiji. Uz individualan pristup i stalne edukacije, kvaliteta, inovativnost, trendovi i prepoznatljivost, smjernice su koje svojim proizvodima prati tvrtka Siona. A slogan "Lijepa kosa je naša strast" zapravo govori sve.